Baš kako je Petar Škarpan, direktor turističke zajednice grada Rijeke, najavio, cilj je sljedeće godine privući još više turista na riječki karneval i od njega stvoriti još poželjniji turistički proizvod. No ime Rijeke već je odavno brojnim gostima ocrtano u mjestu obaveznog posjeta. Došli smo u Rijeku samo zbog karnevala, u Opatiji smo ocijeli dvije noći, zabavno mi je. Ima jako puno ljudi, a pogotovo zgodnih djevojaka. Zgodne djevojke i maškare primijetio je i Oliver iz Meksika. Uživam u karnevalu sa prijateljima. Došli smo upoznati grad i običaje maskiranja. Puno je dobro raspoloženih ljudi. To mi se jako sviđa. Prema podacima iz turističkog ureda, riječki smještani kapaciteti u potpunosti su popunjeni. Slike sa karnevala otići će sve do Filipina. Jako je lijepo, super se zabavljamo. Pristali smo ovdje s brodom. Na popravku u Viktor Lencu iskoristili smo priliku biti dijelom ove atmosfere. A dijelom atmosfere bile su i Klaudija i Karolina. Španjolku i Portugalku spojila je Rijeka. Atmosfera je sjajna. Čula sam da je ovo jedan od najpopularnijih karnevala na svijetu. Željela sam doći ovdje. Na Erasmus zamjeni sam u Zagrebu i zato sam odlučila provesti vikend ovdje. U Portugalu imamo nešto slično ovome, no ovaj je puno veći. Drago mi je da sam ovdje, podsjeća me na moje mjesto gdje sam odrasla i na tradiciju maskiranja. Od početne tri karnevalske grupe, riječki karneval odavno premašio 100 grupa, a zajedno sa turistima gradom je na današnji dan prošetalo više od 100.000 ljudi. Upravo zato međunarodna se povorka nalazi u 500 najvažnijih zbivanja u Europi, dok je Sunday Times proglasio jednim od najegzotičnijih događanja u svijetu. Dovoljno argumenata za stvoriti još moćniji i privlačniji turistički proizvod.